pitanje raznovrsnosti je za svaku situaciju, za svaku zemlju i za svaku organizaciju drugačije. U nekim organizacijama zaista rade ljudi koji su sa različitih kontinenata i kod njih su te razlike možda daleko onako golim okom vidljive. Međutim, i sami znate kakva je situacija u našoj kulturi. Kod nas postoje različitosti između ljudi iz različitih dijelova Hrvatske, iz različitih kvartova, ako ćemo gledati. Ljudi dolaze iz različitih socioekonomskih situacija, sredina i ima zapravo jako puno prostora za razgovor među ljudima kako bi se bolje razumjeli i kako bi se usaglasili, kako bi se svi, od kuda god došli, kakvi god da jesu, ako su stručni i odabrani zbog svoje stručnosti da rade taj posao, kako bi zapravo što bolje funkcionirali u timu, kako bi se osjećali sigurno, davali svoj inovativan i kvalitetan doprinos u